Dakle, bili ste na svečanoj sjednici Županijske skupštine. Aha. Ne znam jeste li upoznati sa slučajem doma Županije ovdje u Zadru. Dakle, to je zgrada koja je u vlasništvu države i država je sada prepušta nadbiskupiji. Građani Zadra su se pobunili protiv toga, smatraju da je to na idealnoj poziciji. Da vam uštedim vrijeme, ne znam. Ne znam. I ne mogu na temelju ovoga vam ništa reći, jer malo prije ste mi rekli da je neslužbeni stav HDZ-a. Nisam zala za ovo u Saboru. A gledajte, danas. Niste novinar, nisam ja. Dakle, to je službeni stav HDZ-a. Službeni stav plamenog jazavca, i to u asistenciju ovog ustrašnjeg Zekanovića, je da sam se ja dogovorio nešto sa generalima. Pazite, koja je uvreda generalima? Dakle, pijuni, bilo čiji, ne Zorana Milanovića, vaši moji. Dakle, ljudi bez karaktera, bez mozga. To je plameni jazavac rekao za gotovo. Nek dođe to u Zadar ponoviti, ako se usudi. Nek radi sklekove pred Gotovinom, ako može jedan napraviti. To je to. To je katastrofa. Dakle, to je moralna katastrofa u kojoj nas ta banda vodi. Nemam druge riječi. Jesam šta govorio ova dva dana? Nisam. Ono, lagano sam škrgutao zubima, nije mi se to sve skupa sviđalo i čekam da vidim šta će HDZ-njare reći. I prvo se ono, tremor, strah, gledaju, njuškaju, onda gurnu ove svoje terijere sitne. Onda se Gotovina jučer pojasni to svojim pismom, evo ti planov jazavca. Jeste razgovarali s Gotovinom ako ste njim pitaš? Nakon toga jesam. I šta vam je rekao? Pitao sam ga samo zašto mi to nisi rekao prije 3 tjedna. Čete danas mi pripada? Ne, idem sad na Brač. Idem helikopterom malo da iživciram malog Baneta, da me može skinuti sa sačmaricom. Idem vidjeti kako funkcionira Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Ako nas HDZ napadne, jer ako će neko doći u ove hrvatske glave, to je HDZ. Hvala.